vidimo vas sad direktno kroz mikrofon. Jel se vidi? Dobro, ja sam to. Ja se moramo nekako... Rada. Evo stojimo ispred, to jest iza nas, vidite zgradu Hrvatske gospodarske komore. Mi smo jučer podnijeli, kao što je rekao kolega Klapčić, mi smo podnijeli kaznenu prijavu protiv predsjednika Hrvatske gospodarske komore. On nije, dakle, niti prvi slučaj, svi sami znate da ima problema u gospodarskim komorama. Najpoznatiji da kako slučaj je Nadana Vidoševića. Evo od 13. čeka se i nadamo se konačna presuda oko ne samo izvlačenja 40 milijuna kuna. Svi smo svjedočili i drugim malverzacijama koje su se tamo događale, dakle o njegovom korištenju da kako ovlasti kao predsjednika gospodarske komore. Također još jedna komora je ovdje u pitanju, a to je Hrvatska obrtnička komora. Također i u i protiv predsjednika obrtničke komore postoji prijava, ne samo prijava, dakle već i odluka suda prema kojoj je bio dužan dostaviti, a nije, još od 14. godine preko 3500 stranica bankovnih izvoda o poslovanju. Dakle, oglušio se i na odluku povjerenika za pravo na pristup informacijama. Danas smo ovdje zato što također kao predsjednik, dakle čelna osoba i odgovorna osoba Hrvatske gospodarske komore, Luka Burilović se oglušio, a dobio je odluke, to jest 6 sporova smo dobili protiv njega jer se oglušio također na odluku Visokoga upravnog suda, također vezano uz utajenje informacija koje javnost ima pravo znati. Dakle, u trenutku kada znamo da se gospodarske komore i komore financiraju, dakle, od građana, da kako, koju sigurnost imaju i zaposlenici, i poslodavci, i investitori, ako znamo da čelna osoba jedne komore ne poštuje niti odluku Visokoga upravnog suda. Ovdje se, dakle, radi kaznena prijava, je prijava protiv pravosuđa. Dakle, oglušio se, vidjet ćete i detalje u samoj prijavi na kojoj se pozivamo članke zakona. Dakle, što nam to govori kada nisu u stanju komore biti niti transparentne oko onoga kako posluju, a čuli smo da eto 42 kune mjesečno ne bi trebalo biti previše. Hrvatske gospodarske komore, Hrvatske obrtničke komore žali sve veći broj građana, građanskih inicijativa, udruga, obrtnika, poduzetnika, političkih stranaka. Ja bih vas podsjetio na jedno svjedočanstvo proteklog tjedna koje ću sada i pročitati, upravo vezano za ovo kršenje prava na pristup informacijama. Citiram: ja sam se osjećao kao zadnje smeće. Poslao sam upit u Hrvatsku gospodarsku komoru da vidim kolike plaće imaju. Nisu mi odgovorili, šaljem ja žalbu i nakon mjeseci pol dobijem odgovor da mi moraju dati te informacije. I zovem ja opet HGK, javi mi se službenica i počne mi se smijati. Ja je pitam, jer se vi svima tako smijete. Dakle, ovdje vidimo na jednom eklatantnom primjeru kršenje zakona o pravu na pristup informacijama. To je pravo koje je zajamčeno i Ustavom od 2010. godine. Se ne utvrdi postupanje po zakonu, jer u tijeku pravomoćnog postupka, sudskog postupka, mi u to ne možemo biti sigurni da će ove komore se ponašati kao dobar gospodar. Hvala vam. Predsjednik Fonda za obnovu grada Zagreba nepristran je osnovni preduvjet da bi se posao obnove grada Zagreba odvio kako treba. Drugo, otvara se prostor da se pozicija predsjednika fonda koristi za osobnu promociju u kampanji. I treće, otvara se naravno pitanje financiranja predizborne kampanje osobe koja ima, kojoj je dostupan tako veliki bazen novca. Dakle, ono što se otvara je golemi prostor za sukob interesa, a mi znamo kako takav prostor sukoba interesa u režiji HDZ-a završava. Uvijek i beziznimno po štetu hrvatskih građana. Hvala.